Bihać, povijesni grad na Uni, u kome se odrazuju dva lica, suvremeno evropsko i orijentalno, upoznao je najbolje što znači, ma i najkraće vrijeme živjeti pod vlašću tuđinske odmetničke rulje, koja se zakitila imenom tobožnje narodno-oslobodilačke vojske, a koja u stvarnosti ljude oslobađa od svega onoga što je svakome najsvetije i najvrednije, kao što su mir, sloboda, red i rad. Džamija je također postala žrtvom barbarskog uništavanja svega što je hrvatsko. Očiti znak mržnje prema muslimanima, koji u najodlučnijem času hrvatske povijesti nisu mogli zatomiti glas svoje krvi. Bihać je oslobođen. Mir, sloboda, red i rad vratili su se u čitav ovaj romantični kraj na Uni. Čete koje su oslobodile povijesni hrvatski grad Bihać nastavili su svoju djelatnost čišćenja i doskora će doći dan u koji, kako reče poglavnik, u Hrvatskoj neće ostati ni ptice neprijateljske. Za ožujka oslobođeni je Bihać doživio jedan od najtužnijih događaja svoje povijesti. Tih dana obavljeno je naime iskopavanje tjelesa građana i seljaka koje su prilikom svoga prodora u grad poubijale zločinačke bande odmetnika. U prva 3 dana iskopano je samo na jednoj njivi uz Unu 166 žrtava, od kojih su mnoge još polužive bile pobacane i zatrpane u kojih 20-ak jama. Po odjeru, kosi i drugim oznakama prepoznane su 63 osobe koje su rođaci dali prenijeti u vlastite grobnice. Nikada Bihać nije bio zavijen u toliku žalost kao onoga dana kad se njegovim ulicama kretala dugačka povorka s vjesovima mučenika. Žrtve što ih je podnio hrvatski Bihać bit će vječiti memento hrvatskim pokoljenjima kako brižno moraju čuvati nezavisnost države koji su platili toliko dragocjenom krvlju.